Vijesti iz politike. Gledate vijesti grada Otočca. Poštovani gledatelji Lokeve televizije, dobar vam dan. Nalazimo se u Otočcu ispred Hrvatskog radija Otočca. Za nekoliko trenutaka predsjednički kandidat gospodin Tomislav Karamarko ulazi u studiju. Pa evo, prije nego što uđete u studiju, može neka poruka gledateljima. Pa evo ga, mislim, tu sam u Otočcu, čast mi da sam ovdje, da mogu posjetiti našu lijepu Liku i naprosto evo porazgovarati sa slušateljima Radio Otočac, da mogu plasirati neke svoje poruke s obzirom da sam kandidat za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Hvala vam lijepo i sretno u emisiji. Hvala vam. U današnjoj emisiji pod pokroviteljstvom, za koje inače je vlada zanimanje sudionika izbornih utrka tijekom kampanje, predstavit će vam se gospodin Tomislav Karamarko. Gospodine Karamarko, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim vašim cijenjenim slušateljima. Ovo je vaših pola sata, kažemo našim slušateljima odmah da emisija ide uživo, pa uvodno, puno toga o vama je već poznato, ono nekoliko uvodnih rečenica, ono što obično kažemo, biografija je vaša, znači rođeni 1959. Imate dvoje djece, oženjeni rodom iz Kruševa, diplomirali ste povijest. Iz Zadra, rođeni iz Zadra. Diplomirali ste povijest na Filozofskom fakultetu. Evo, to je ono najkraće, a puno je funkcija koje ste do sada obavljali. Od šefa kabineta predsjednika vlade Josipa Manolića, zatim Franje Gregurića, šef kabineta predsjednika Hrvatskog sabora, bili ste i načelnik policijske uprave Zagrebačke, obnašali dužnost pomoćnika ministra unutarnjih poslova, voditelj izbornog stožera tadašnjeg predsjedničkog kandidata Stjepana Mesića, evo preskočit ću s obzirom da ih doista puno, da vam ne oduzimamo vrijeme, dakle predstojnik Ureda za nacionalnu sigurnost, ravnatelj protuobavještajne agencije, zatim na mjesto ravnatelja sigurnosno obavještajne agencije, dolazite 2006. i ona posljednja funkcija po kojoj vas evo pamtimo, ministar unutarnjih poslova. Što mi je bilo najdraže od svih funkcija? Što mi je bilo najdraže? Pa gledajte, bili su mi jako drage ove moje, rekao bih, operativne funkcije u policiji, jer već 94. kad sam bio načelnik policijske uprave, odnosno 93. 96. sam pokrenuo kaznene prijave u nekim slučajevima u gospodarskom kriminalu, odnosno u kriminalu u pretvorbi koji je načinjen. Ja? Naravno da mi je draga i ova zadnja uloga ministra unutarnjih poslova, jer smo pokrenuli ovu antikorupcijsku kampanju, a rekao bih čak i procesuiranje komunističkih posljeratnih zločina. U ovoj mom životopisu koji ste spomenuli, a kako se radi o stranačkim izborima, bitno je možda napomenuti da sam jedan od utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, član sam od 2.10.89. godine. Međutim, neko vrijeme ste bili distancirani od HDZ-a. Da, bio sam. Malo smo se bili posvadili upravo zbog ovog dijela kad me predsjednik Tuđman poslao u policiju. Ja sam to naravno shvatio vrlo ozbiljno svoj posao, dakle morao sam poštivati zakon i pokrenuo sam nekoliko kaznenih prijava, dakle u slučajima gradski podzumi, Kroacija, Bus, Astra i još nekoliko sličnih iz jednostavnog razloga jer nas je na to obavezivao zakon. A s druge strane postoji tu jedna velika moralna, rekao bih, disproporcija, a to je da dok su se naši mladići borili, konkretno moji momci Alfe na Velebitu, specijalci, policajci i svi ostali ljudi diljem domovine, diljem svih bojišta, dok se oni bore, dok ginu, dok krvare, neki su u Zagrebu i nekim drugim centrima hrvatskim naprosto bili jako, jako pametni, pametniji od svih nas, pa su odlučili privatizirati nekakvu državnu imovinu. Mislio sam da to nije dobro i zato sam u to vrijeme još rano, ono kako bi se reklo da sam rano zakukurikao, išao na te kazne prijave. Upravo zbog toga sam se neki način distancirao stranke, zapravo stranka od mene, postao sam na neki način nepoželjan. Znate, ono kad udarite na establishment i tu postajete problematični, da dođete u situaciju da vas ljudi izbjegavaju, da vas ne javljaju na telefon, jer u jednom momentu više
prestajte biti miljenik nekakvog stranačkog vrha. Ne bih tu naravno spominjao našeg pokojnog predsjednika Tuđmana, nego nekih ljudi koji su sigurno zloupotrebljavali tadašnje ovlasti i moć koju su imali u stranci. Koliko se zapravo u HDZ-u moglo izreći glasno svoje mišljenje? Pa mislim, gledajte, to je osnovni problem Hrvatske demokratske zajednice. Da se u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a naročito nakon 2000. naročito nakon smrti doktora Tuđmana, vlada nedemokratski i odnosi nisu demokratski. Vlada se, rekao bih, despotski. Vlada se na način da se pomalo i stvara u kult ličnosti sa zadnja dva predsjednika i da je komunikacija u stranci uvijek jednostrana, da velika pamet stiže uvijek iz nekog centra stranačkog u Zagrebu, a da ljudi na terenu koji su bitni, koji nose rad stranke, su zanimljivi toj istoj stranci, tom istom vrhu, samo mjesec dana prije izbora svake 4 godine. I mislim da je to sve skupa uz još neke procese koje se dogodile u stranci, dovelo stranku na koljena. Dakle, da su ljudi koji dobrovoljno ulaze u stranku, koji žele biti korisni svojoj stranci, koji žele pomoć stranci i svojoj zemlji, zapravo postoje samo pijuni, postoje samo statisti koji obavljaju nekakve poslove da bi gospoda u samom vrhu mogli mijenjati ili zadržati svoje fotelje, svoje sinekure, biti malo u saboru, biti malo u vladi, a teren mora za njih odrađivati. Mislim da je tome upravo došao kraj. Stranka se demokratizira, rekao bih, spontano. Lagat će bilo tko da to kaže, i Karamarko, i Kosor, i Milošević, i Kunić, bilo tko da kaže da je demokratizirao stranku, lagat će. A sada stranka se, svi to izgovarate. Stranka se, ja to ne izgovaram, ali ću reći, stranka se demokratizira sama, stranku demokratiziraju članovi na svim razinama. Jer to je sad moje iskustvo ovih nekoliko mjeseci, kontakta sa neposredno, dakle kontakta sa članovima na svim razinama, da ljudi naprosto više ne šute. Žele reći istinu. Žele da se njihova riječ prihvaća. Žele participirati u radu stranke na pravi način. Da naprosto ljudi ovakvu stranku više ne žele. I oni su se otvorili. Nema više lažnih autoriteta. Nema više velikih crnih vozila koje dolaze iz Zagreba, pa onda svi moraju stajati mirno. I mislim da je to dobro. Mislite da je to sada već prisutno u svim dijelovima? Apsolutno je prisutno, evo ja sam svjedok. Recite, što je bio onaj okidač odlučujući da i vi istaknete svoju kandidaturu? Pa upravo, evo, ovo su dijelom ti razlozi. Ta jedna loša situacija u stranci. Zašto? Dakle, osnovna premisa je da stranku se mora spasiti. Stranka, Hrvatska demokratska zajednica je stranka koja je stvorila Hrvatsku državu, koja je vođena doktorom Tuđmanom, dakle, u Domovinskom ratu i obranila Hrvatsku, tu je prednjačila upravo Hrvatska demokratska zajednica, ali ove druge strančice su poput malih miševa gledali sa strane šta će se dogoditi sa Hrvatskom. Da je ta stranka uvela Hrvatsku u NATO pakt, da je ta stranka završila pregovore s Europskom unijom i 1.7. sljedeće godine, ako Bog da, mi prestajemo biti dio ove takozvane balkanske geostrateške pozicije, dakle dio ove regije, a ja volim biti zločest malo pa reći, prestajemo biti dio balkanske krčmetine. I vrijeme je da se distanciramo od toga ulaskom u Europsku uniju, jer mi smo stari, kulturni, europski, civilizirani narod. Prema tome, Hrvatsku demokratsku zajednicu treba naprosto spasiti. Zašto? Ona je stožerna stranka, narodnjačka, desnog centra koja okuplja sve domoljubne ljude. I nije slučajno da se ovo sve skupa događa, ovi procesi oko stranke, da se na neki način svjesno stranka uništava. Ono što je još bio poseban povod, a to je veliki krimen onih koji stranku vode nakon smrti doktora Tuđmana, da su isforsirali i dopustili da se dogodi jedan proces koji se zove detuđmanizacija. Detuđmanizacija znači dekroatizacija. Detuđmanizirati Hrvatsku demokratsku zajednicu znači ostaviti tu stranku bez imena i prezima. To znači dezideologizirati ju. To znači kao da ste ispod kuće izvukli temelj na kojoj ta kuća počiva. Političko učenje doktora Tuđmana, politička doktrina doktora Tuđmana je u temelju Hrvatske demokratske zajednice i to moramo posvijestiti svim članovima i hrvatskoj javnosti. Jer, dakle, mi se moramo vratiti svojim korijenima. I naravno, treća stvar, to je pitanje kriminala i korupcije na visokoj razini,
koji su isto kao poput nekih teških utega bili na plećima Hrvatske demokratske zajednice. Nažalost, ljudi iz Hrvatske demokratske zajednice su bili upetljani u to. Imamo Fimi mediju, imamo crne fondove. U onom prethodnom periodu, prvih 10 godina Hrvatske države, imali smo kriminal u pretvorbi, privatizaciji, imali smo razne otake, imali smo privatizaciju i krađu banaka. Sve je to ono što nas je bacilo na koljena, pored svih ovih zasluga koje Hrvatska demokratska zajednica ima. Evo ga, to je otprilike bio motiv da napravo popravimo stanje, da objedinimo, da najprije ozdravimo Hrvatsku demokratsku zajednicu i da oko nje objedinimo sve snage koje su domoljubljive, koje vole Hrvatsku, koje imaju odnos prema Domovinskom ratu i stvaranju neovisne Hrvatske. Slušate, poštovani slušatelji, emisiju pod pokroviteljstvom kandidata za predsjednika HDZ-a, gospodina Tomislava Karamarka. Gospodine Karamarko, evo, čuli smo što je bio povod, što su bili motivi da budete jedan od kandidata. U ovom vremenu svi se kandidati žele u najboljem svjetlu predstaviti. Međutim, što je ono bitno što vas razlikuje od vaših kandidata? Ma, to sa najboljim svjetlom je jako upitno. Naravno, to je možda i normalan poriv, svi smo u toj nekakvoj kampanji. Međutim, meni jako teško pričati u prvom licu jednine, pričati o sebi, sad bi ja trebao nešto sebe tu hvaliti. Mi se ipak svi skupa razlikujemo. Ja sve cijenim sve svoje protukandidate i vrlo često pozivam nekako jedinstvo, da ne blamiramo stranku i da ova kampanja bude pristojna. Ono što mene razlikuje, ono zbog čega ja želim upravo 20. pobijediti gospođu Kosor, jest to, jer mi ipak donosimo različite pakete, rekao bih, pred naše glasače i naše članove, je to da sam ja, dakle, od osnivača HDZ-a 89. prije toga sam od 82. godine bio bez putovnice, kao student oduzeta mi je putovnica zbog kleronacionalizma, dakle još u socijalizmu i nekakvih verbalnih delikata takozvanih, da sam sudjelovao u svim, zadržao važnim momentima, da sam pokretao, dakle, neke, rekao bih, važne procese koje iz ove povijesne distance mogu takvim ocijeniti. To je doista, dakle, to je borba protiv kriminala u pretvorbi. Koliko je to poznato među članstvom HDZ-a? Upravo pa, taj dio vaše biografije. Da, pa mislim da je poznato. Zbog tog dijela sam se malo i posvadio sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Znate, ja nisam htio ostajati, kako bih rekao, poltron u toj stranci. Nisam mogao ostajati u stranci i šutiti na sve negativnosti koje se događaju. Naprosto sam takav i ja sam uvijek isti, razumijete. Ako stranka se ne želi obračunati s kriminalom, onda to nije moja stranka, onda to nije naša stranka. Ako stranka ne želi zastupati prave hrvatske interese, onda to opet nije moja stranka. Prema tome, mi moramo ostati isti. Stranka u nekim momentima, rekao bih, gubila identitet, kao što je sad upravo to slučaj u zadnje vrijeme. Po čemu se stranka zadnje 3-4 godine razlikuje od SDP-a? Pa i jedni drugi pričamo o Europskoj uniji, pričamo o nekakvoj borbi protiv kriminala, pričamo o nekim univerzalnim vrijednostima. A šta smo zanemarili? Zanemarili smo naše autentične hrvatske vrijednosti, vrijednosti Domovinskog rata. Ne možemo Domovinski rat prikazivati kao neki slučajni događaj. Ne možemo dopustiti da se branitelje prikazuje kao kriminalce, da se invalide Domovinskog rata prikazuje kao lažne invalide. Ne možemo govoriti kao što govori predsjednik Republike, izjavio je nedavno, dakle prošle godine, čini mi se, na jednoj bilaterali u Mađarskoj, da su sukobi 90. godina, takozvani sukobi, kako su to nazvali, posljedica nekih krivo vođenih politika u to doba. To naprosto nije istina. Postoji, oprosti samo da odvršim, postoje neke dvije politike. Postoji politika velikosrpska, četnička, agresivna koja je htjela porobiti Hrvatsku i postoji obrambena domovinska Hrvatska koju smo mi vodili. Prema tome mi moramo opet definirati neke pojmove, vratiti ih u Hrvatsku demokratsku zajednicu i kroz jednu malu parolu. Želim vratiti pravu Hrvatsku u Hrvatsku demokratsku zajednicu, a takvu Hrvatsku demokratsku zajednicu opet vratiti hrvatskom narodu. Ali nisu li protekle duže vremensko razdoblje već takvi stavovi prema Domovinskom ratu bili prisutni u javnosti? Pa bili su, da, ali ja tvrdim da to nije slučajno. Ja tvrdim da nije slučajno. Nama su socijalisti, ljevičari, vrlo uspješno svoju ideološku supstancu iz socijalizma prenijeli naprosto u naše društvo, prenijeli u našu situaciju.
namećući svoje neke vrijednosti, svoje neke ikone i idole nama kao vrijednost. Počevši od Josipa Broza Tita koji je zločinac, a mi još uvijek danas imamo nevjerojatan broj ulica, trgova, parkova, riva, obala koje se po njemu nazivaju. Pa do tog, ne sad pogledajte u Kumrovcu tamo, taj bal vampira od zvijezde petokrake koja označava jedan totalitarni sustav do Žikino kola koja se tamo pleše. Pod tom istom zvijezdom petokrakom je i rušen naš Vukovar i ubijani su naši ljudi. Prema tome, ajmo se napokon odrediti. 20 godina postoji Hrvatska država i neke stvari smo na tom putu ovih 20 godina naprosto pogubili. Dopustili smo da se dogodi jedna ideološka konfuzija na uštrb pravih vrijednosti Domovinskog rata, ali ja tvrdim da je Domovinski rat i neovisna Hrvatska država vrhunac hrvatske povijesti. Gospodine Karamarko, ankete u posljednje vrijeme idu vam u prilog. Evo, iz dana u dan raste ta potpora članstva, barem ono što se objavljuje u medijima. Kakva su vam saznanja za područje Ličko-senjske županije? Pa gledajte, teško mi je i o tome pričati. Naravno, dobivamo dnevno potpore, evo i danas će biti objavljeno nekoliko županijskih odbora i sutra ovih dana. To nekako ide jednom laganom, rekao bih, ali geometrijskom progresijom. Međutim, to me neće zavarati, naravno, i ne bavim se iluzijama da je stvar gotova i da sam pobjednik, ima još dosta borbe. Pogotovo u onom dijelu gdje počinju, nažalost, i nekakve, rekao bih, prljave metode, te iste borbe na koje ja jesam navikao, ali nisam vičan na način, doživljavam svašta takve konstrukcije, ali evo, sve ću ja to preživjeti. Kampanja zapravo kratko traje, a onda tek slijedi veliki posao. Kako se riješiti tog tereta HDZ-a iz posljednjih godina? Pa vrlo jednostavno, evo, gledajte, ja sa sobom, dakle, ako pobjedim, dovodim i jednu, rekao bih, svježiju ekipu u vrh stranke. Nama trebaju domoljubi, ljudi koji su spremni raditi za Hrvatsku. Nekako se sad ove godine osjećam kao 89. Potrebno je opet jedinstvo, potreban je taj jedan zdrav hrvatski nacionalni duh, moćan duh, koji će Hrvatsku demokratsku zajednicu dignuti, dakle, iz ovog blata u kojem se nalazi, a to mogu samo ljudi koji vole zemlju, koji žele raditi, u konačnici koji imaju stručnost. Ono što je bitno za Hrvatsku demokratsku zajednicu, vraćam se na ovaj početak, treba stvoriti dvosmjernu komunikaciju, vrh stranke mora shvatiti da nisu polubogovi koji šeću po zemlji i da im se svi moraju klanjati. Vrh stranke su samo dio stranke i ta odnosi moraju biti interaktivni i komunikacija mora biti dvostrana. Dakle, vrh stranke mora slušati i bazu. Ne može se dogoditi da pojedini županijski i gradski odbori tako dalje predlažu svoje kandidate, a da se u Zagrebu na Trgu Velikana tamo u nekoj sobi križaju kandidati i stavljaju po svom nahođenju neki drugi kandidati. Na taj način obezvrjeđuje i poništava volja zapravo stranačke baze od koje stranka živi. A kakvi su danas ti odnosi? Upravo suprotni od ovog. Dakle, govorim da se vrh stranke na neki način odvojio od baze, odvojio se od svojih vrijednih, dobrih članova, dobrih Hrvata, odvojio se na taj način i od realnosti i nisam siguran koliko zapravo oni čvrsto hodaju po zemlji, jer kažem, čovjek kad ima veliku plaću, kad ima nekakvu poziciju, kad ima veliku crnu limuzinu, kad ima bodyguarde, kad ima čuvare tjelesne, vjerojatno ti ljudi prestanu imati kontakt sa stvarnošću. Ne idete izravno negativno prema vašim kolegama? Koji su... Prema nikom neću ići negativno, bez obzira što sam već sad i sam i trpim, dakle, da, i ima s druge strane svakojakih pokušaja, raznih konstrukcija, doista nevjerojatnih konstrukcija, ali evo, ja vjerujem da ja ne trebam biti takav, želim biti izvan i iznad toga i mislim da će se to na kraju isplatiti. Gospodine Karamarko, mi još imamo 12 minuta ove emisije. Možemo pozvati naše slušatelje da nam se izravno uključe ukoliko vi to želite. Je, da pače. Ja. Dakle, 773073, poštovani slušatelji, broj telefona za vaša izravna uključenja ukoliko i vi želite porazgovarati sa gospodinom Tomislavom Karamarkom pod čijim pokroviteljstvom evo pratite ovu današnju emisiju. A mi nastavljamo naš razgovor. Gospodine Karamarko, dakle, evo, rekli ste i o odnosima unutar HDZ-a. Vi ste možda među onim rijeđim političarima koji su u Otočac dolazili ranije.
ali evo o tome se nije govorilo, češće ste posjećivali i dolazite danas. Pa ja mislim, osim što tu imam drage prijatelje i kvalitetne ljude, mislim da političari slabo posvećuju pozornost Lici, da je Lika jedan kraj sa nevjerojatnim potencijalima i da Lika vapi za dobrim programima. I mislim da ćemo, ako pobjedim u stranci, a nadam se vrlo brzo da ćemo i ove izgurati sa vlasti, jer naprosto oni nas opet vraćaju vlasti, jer ovo sve što je do sad koalicija napravila ne sliči na ništa, da bude malo i zločest prema njima, da ćemo morati raditi vrlo konkretne programe za Liku, kako zadržati stanovništvo, kako vraćati stanovništvo, kako otvarati radna mjesta u Lici, na koji način olakšavati taj gospodarski dio, kako poticati inventivnost i poduzetnički duh. Prema tome, evo ga, da, dolazim u Liku i sigurno ću dolaziti još češće. Imamo pitanja slušatelja. Nemamo ovog trenutka režija. Dakle, 773-073, broj telefona za izravna uključenja naših slušatelja u emisiju u kojoj razgovaramo sa kandidatom za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodinom Tomislavom Karamarkom. Jedan pogled u budućnost. Kako vidite i Hrvatsku demokratsku zajednicu? Da, vidite, mi smo svoj program predizborni, iako kampanja stranička traje predugo, što nije dobro, nazvali Nova Hrvatska neovisnost. Nova zato jer smo u novim okolnostima od 1.7. sljedeće godine, ulazimo u Europsku uniju, neovisnost zato jer tu neovisnost želimo zadržati i realizirati do kraja. Evo, nastavit ćete da primimo pitanje slušatelja. Halo? Halo, imamo nekog na liniji? Slušamo vas. Poštovani gospodinu Karamarku i vama, ja bih samo htio komentirati jednu stvar. Gospodine Karamarko, vi marginalizirate ostale stranke na taj način Domovinskog rata, HSP kao ništa nije napravio. Ne, dapače, žao mi je da ste me tako shvatili, sve domoljubne, sve državotvorne stranke doista zaslužuju respekt. Ne samo HSP koji je i regrutirao naše momke u HOS-u i nego druge domoljubne stranke. Tako, ja samo kažem da je HDZ stožerna, najveća, najmasovnija narodnjačka stranka u Hrvatskoj. Prema tome žao mi je da ste me na taj način shvatili. Evo, nemamo više slušatelja na liniji. Možete vi, budućnost HDZ-a. Da, rekao sam da se radi o programu koja se zove Nova Hrvatska neovisnost. Neovisnost u onom smislu da moramo pripremiti obrambene mehanizme da kad uđemo u Europsku uniju budemo i gospodarski neovisni. Jer ako ne budemo gospodarski neovisni, ako nećemo znati braniti naše potencijale i gospodarske i prirodne i ljudske, što je najvažnije, onda će naša neovisnost kao ustavna kategorija ostati samo mrtvo slovo na papiru. Prema tome, tu je pitanje gospodarstva, pitanje kapitaliziranja naših potencijala, od naših ljudi, od naših subjekata. To je ono što je najvažnije. U tom smislu i pripremamo neke programe. Naravno, imamo i programe koji aktiviraju našu mladež, a ono što je posebno značajno i orijentirani smo prema hrvatskoj dijaspori. Smatramo da je ta sinergija iseljene i domovinske Hrvatske stvorila Hrvatsku državu i da je došlo poslije toga do jedne čudne destrukcije te sinergije i tog odnosa koji mi naprosto moramo obnoviti. Jer naši ljudi u inozemstvu, u dijaspori, ne traže ništa od Hrvatske. Oni samo žele da se u Hrvatskoj bolje živi i da je Hrvatska sretna. Posebno ćemo obratiti pozornost na status i položaj naših Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer smatram da smo tamo u neravnopravnom položaju i da Zagreb mora imati aktivni odnos prema tom problemu. Članstvo HDZ-a želi zapravo promjene u odnosu na sadašnje stanje. To je sve ono što se glasnije nekako može čuti. Je, ali to već traje mjesecima i ono što je konsenzus, jedini pravi konsenzus je to da ovo rukovodstvo, ovo vođenje stranke naprosto mora prestati i da ti ljudi moraju otići. Evo, jedino što je među članstvom možda zbunjujuća okolnost, kome zapravo istinski mogu vjerovati?
A pa gledajte, kažem, ova kampanja dugo traje, mislim da su iskristalizirali neki stavovi i neke emocije i neki karakteri, temperamenti i da će naše članstvo to znati prepoznati. Evo i ovih zadnjih 5-6 minuta ove emisije, recite članstvu vaše stranke ono što smatrate ključnim u ovom trenutku. Pa članovima stranke mogu doista poručiti da se ne boje. U ovoj stranci više nema strahova, u ovoj stranci više nema diktata odozgo i ne smije ga biti, da se ljudi moraju ohrabriti, vratiti samopoštovanje. S obzirom da je Hrvatska demokratska zajednica u svim bitnim, ključnim, povijesnim momentima za Hrvatsku državu bila na razini tog momenta, tog trenutka, vratimo ponos ovoj stranci i svatko od članova mora biti ponosan da je član Hrvatske demokratske zajednice. Imamo na liniji još nekog od naših slušatelja. Halo, dobar dan, izvolite. Može pitanje za gospodina Karamarka. On govori o retuđmanizaciji HDZ-a, a upravo je bio on glavni Mesićev suradnik dok se provodila retuđmanizacija u cijeloj Hrvatskoj. Upravo je on bio suradnik i glavni politički partner Mesića, Manulića, kad su pokušali izvršiti puč. A vi nas zovete od kuda samo? Od kuda nas zovete? Iz Otočca? Iz Otočca. Kako mi možemo građanim vjerovati da će oni izvršiti retuđmanizaciju ako je bio dio najužeg tima koji je provodio detuđmanizaciju? Ovako, ne bi se složio. Hvala vam lijepo. Još jedno pitanje, mafijašica po Zagrebu šeću, a on je bio najodgovorniji za to od Cvijeri i ovi srpski mafijaši, tako sam još tu. Dobro, hvala vam lijepo za sada, hvala vam lijepo mogućnosti drugima. Evo prvo pitanje, najprije nije vaša konstatacija točna, dakle nisam sudio u nikakvoj retuđmanizaciji. Vi govorite o Mesiću. Mesić je bio jedan od prvih suradnika upravo predsjednika Tuđmana i možemo govoriti o nekoliko Mesićevih faza. Dakle, onoj prvi kad je stvarao HDZ, kad je izgovarao dosta radikalne rečenice, ili onoj fazi nakon 2000. kad je postao nešto drugo, s kojim smo se svi definitivno razišli. Nikad nisam odstupio, dakle, od političkog učenja doktora Tuđmana. Prema tome, retuđmanizacija je nužna za HDZ. Kad govorimo o toj tuđmanizaciji, govorim opet da se mora vratiti status, mora se vratiti čvrsta pozicija Domovinskog rata i hrvatske neovisnosti. Prema tome takve naprosto insinuacije odbijam. Što se tiče kriminalaca, pa mi smo kao policija, ja kao ministar, učinili dosta toga u borbi protiv organiziranog kriminala i korupcije. Prema tome, te spodobe o kojima pričate i spomenuli ste neka imena su i pohvatana u Zagrebu. Dakle, doista ne znam u kojem smislu vaše pitanje ide. 773 073 i dalje je otvoren naš telefon za pitanja slušatelja. Gospodine Karamarko, evo izvolite ono što mislite važnim da članovi Hrvatske demokratske zajednice i izaslanici znaju o vama. Pa evo ga, mislim da smo uglavnom rekli sve i evo, očekujemo da ćemo nakon 20. doista imati jednu novu, osvježenu stranku, spremnu da se izbori za poziciju pobjede najprije na lokalnim izborima sljedeće godine, a nakon toga i na parlamentarnim. Evo, ono što ste rekli, dakle, iskristaliziralo se već sve one različitosti među kandidatima HDZ-a. Pa jesu, kažem, evo, meni je teško tome pričati, htio bih biti objektivan u svemu tome, ali mislim da su načeli članovi već raspoznali dosta toga i ove javne podrške koje idu isto dosta toga govore. Mislite da vi donosite taj novi vjetar istodobno uz to što ističete da ste član od 89. Apsolutno, imam iskustva u stranci, imam lijepih trenutaka sa strankom, imam sukoba sa strankom, ostao sam uvijek isti i ostao sam vjeran naprosto hrvatskim idealima. Da čujemo što kažu naši slušatelji još. Halo. Halo. Continue to hold. Evo ipak su neke greške u telefonskim vezama. Halo. Nemamo slušatelja na liniji. Ravnomjerni razvoj svih područja Hrvatske. Da, to je jedan od osnovnih problema, dakle, Hrvatske. Pitanje je upravo da svaki kraj, svaki dio ovog mozaika, ove lijepe naše zemlje,
na isti način bude tretiran kroz programe i kroz pomoć države u razvoju i realizaciji tih programa. To je nešto što će, naravno, evo nemamo vremena danas vjerojatno duže o tome pričati, ali to je ono što će jedna ekipa stručnjaka morati uskoro staviti na papir, jer problem Hrvatske jest što i nema dugoročne programe. Mi ne znamo šta će Hrvatska biti za 10 ili 15 godina, prije svega u tom gospodarskom smislu, koje potencijale razvijati i na koji način i u kojem kraju. Jel? I istaknuli ste ključnim tu gospodarsku neovisnost. Što je zapravo i najteže postići? Pa to je najteže postići zapravo ulazim u Europsku uniju bez iskustva života u toj Europskoj uniji. Međutim, Europska unija donosi neke prednosti ako ćemo ih znati iskoristiti. Ako i nećemo znati iskoristiti, pitanje dakle i fondova i čitav niz drugih stvari, ako nećemo znati iskoristiti, možemo vrlo brzo doći u totalitarnu, rekao bih, ovisnost o svemu i svačemu. Gospodine Karamarko, na kraju smo emisije, dakle, dolazite često u Otočac, što je u vašem programu danas, područje Ličko-senjske županije? Pa evo, malo ću razgovarati sa svojim prijateljima i evo, ništa specijalno. Ali imate jači tempo ovih dana. Imam strašan tempo, evo do 20. je to doista onako dinamično, turbulentno, ali evo, još imam energije, snage, pa sve to skupa dobro izdržavam. Sa vašim protukandidatima, nađete li se istodobno na istim mjestima? Ne, nismo se još nigdje susretali, ali nađemo se na kavi u Zagrebu kad se nađe vremena. I koliko su ti odnosi međusobni? Dobri? Ma, korektni su odnosi, ja bar nastojim da to tako bude. Naravno da svako od njih ima pravo na svoju priču, na svoje koncepte, svoj stil, ali ja vjerujem nakon 20. može doći čak i do nekog zaoštravanja do 20. ali eto, shvatit ćemo to kao u žaru borbe, a nakon 20. ćemo opet biti vjerojatno kolege i mora zajedno raditi na dobrobit HDZ-a i Hrvatske. Rekli ste da uglavnom sada članovi HDZ-a razmišljaju slobodno. Moraju razmišljati i uvjeren sam da je to tako. Hvala vam lijepo na gostovanju u programu Hrvatskog radio Otočca. Stigli smo do kraja emisije pod pokroviteljstvom kandidata za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Tomislava Karamarka. Molim lijepo.